prisega ovog puta je više ročnica i ročnika nego zadnji puta. A kako će biti sljedeći puta, nadamo se barem ovako. Malo su uvjeti poboljšani. Ministarstvo je odobrilo i nešto veće naknade što je trebalo napraviti i ranije, ali nikad kasno. Međutim, borimo se s tim kao sustav, ovo ipak nije komunalna organizacija nego Hrvatska vojska i ljudi treba privući i dati im razloge da se opredijele, jer patriotizam i domoljub je važno, to je temeljni uvjet, ali nije dobro. Zoli. Predsjednik Vlade jučer vam je odgovorio preko medija na vaše pismo, je li očekivan odgovor koji ste dobili, hoćete li se njim zadovoljiti, hoćete li nastaviti slati svoje pozive u pismo? Zadovoljiti se ne mogu, to je kršenje Ustava. Predsjednik Vlade krši Ustav i daje nevjerojatno objašnjenja za obstrukciju funkcioniranja države, o čemu su se protiv on i još nekoliko ljudi u HDZ-u, nisu tu svi, ima ljudi s kojima se da surađivati i koji imaju neke mrlje, ali ovo društvo oko njega je zastrašujuće. Dakle, predsjednik Vlade i predsjednik HDZ-a, on to vodi kao da je stranačka država, je rekao da prostora za suradnju nema nakon 24.2. prošle godine. Prvo, to je neistina jer je suradnja nekako bila nakon toga. Drugo, kakav je to datum u hrvatskoj povijesti? Za mene je važniji ovaj datum. Koliko bio mali i koliko god bio važan za 100 ljudi, ili hrvatski datum. A 24. veljače je jedan datum u jednom ratu koji je trajao od 2014. Ja sam gledao hrvatski ustav, nema ni riječi o tome. Niko ne spominje nikog 24.2. 2022. godine, ali spominje i uvjetuje i meni, i vladi, i svim obnašateljima vlasti, izabrani bilo narodnom voljom kao ja, bilo stranačkim spletkama i križarkama kao ministar obrane, ali svi imamo nekakvu odgovornost, netko veću, netko manju. I kad mi netko kaže da prekida suradnju s predsjednikom Republike, izabran na demokratski način, kao i on, s puno manjim brojem glasova i s puno manjim brojem glasova nego ja kad sam bio premijer, to su neusporedive kategorije, ali nije nezakonito, dakle, to je sve zakonito. Reći da nećeš surađivati znači kršiti Ustav. Dakle, mene čudi da je taj čovjek još uvijek predsjednik Vlade. Tome netko u Saboru daje podršku. I taj tko daje, neka se pogleda u zrcalo i neka se pita postupa li u skladu sa kategoričkim imperativom Hrvatske države. Dakle, Plenković je rekao da će kršiti Ustav. Šta je to mogu?